taj vladin prijedlog, odnosno mislite li uopće da će sada biti, da će ozbiljnije shvatiti to što vlada govori, s obzirom da do sad, a nisu baš bili svi najpošteniji, dizali su cijene, dakle neopravdano, tome smo svjedočili. Dakle, MOST upozorava već 2 godine da se to događa. Danas kada slušam guvernera Vujčića gdje on govori kako će biti, što će biti, on je za mene pao na ispitu prije 2 godine kada je govorio da inflacije nema, a mi smo ga morali doslovno poslovničkim začkuljicama dovesti u Hrvatski sabor da on mrtav hladan izgovori da inflacije nema. Ja mislim da danas, evo s odmakom od 2 godine, možemo vidjeti što se dogodilo zadnje 2 godine u Hrvatskoj. A zato je primao finu plaću od barem 40.000 kuna. Ja im ne vjerujem. Ja ne vjerujem ni ovoj vladi koja je imala u svojoj nadležnosti alate, kako oni kažu, da mogu spriječiti upravo takav rast cijena. Jedan od razloga rasta cijena nije samo inflacija uzrokovana geopolitičkim razlozima, nego ulaskom u euro. I na to su upozoravali apsolutno sve države koje su već ušle u euro, šta će se događati. Je li vlada to mogla spriječiti? Jest. Zašto nije? Zašto nije iskoristila svoje alate? Ona je samo govorila da se to neće dogoditi. Jer se događa, događa se. I sad bih trebao vjerovati vladi da će ona riješiti sa trgovcima. Jel mogla s trgovcima riješiti prije 1,5 dana? Je, zašto nije? Zato sam vam na početku rekao, ne gledajte, ne slušajte riječi, nego gledajte učinak tih mjera. Učinak. Jedno je pričati, a drugo je raditi. Iz tog razloga ja ne vjerujem vladi, jer što god da su do danas obećavali, ništa nisu napravili. Imaju li alate u svojim rukama? Imaju. Ne trebaju oni nikoga nagovarati. Trebaju samo postaviti pravila igre i njih se držati. A oni to ne rade jer ih konačnici nije briga. Jer nisu oni ti koji imaju najniže plaće u Hrvatskoj. I 1.000.000 puta do sada sam rekao sa saborske govornice i s ovoga mjesta. Ako žele vidjeti kako je ljudima, a savjetovao bi im zašto, zato što upravljaju državom i među ostalima na dobrobit svih ljudi, pa i s malim plaćama. Da ljudi uzmite mjesec dana i živite od plaće kakva je prosječna medijalna u Hrvatskoj. Pa ako možete preživjeti s tom plaćom danas u Hrvatskoj s ovakvim cijenama, sve ostavite kako jest. Radite te mjere kakve danas radi. Ali kad vidite da ne možete ni s ovim cijenama, ni s ovim kreditima, nakon mjesec dana, neće vam trebati nitko govoriti što trebate napraviti. Sve ćete znati, sve ćete napraviti. E to bi bila moja kazna njima. Za svakog onoga ko neodgovorno upravlja državom. I koji ne može poboljšati standard hrvatskih građana.